ljudi, danas igramo Darts. Danas igramo Dart 69. Počinjemo. Ja sam tu igricu našu igricu, pa sam htio da je snimim. Nisam nikako igrao. Au! Prešao drugu. Ovo će malo biti teško. Malo će biti teško. Malo. Nice. Ne. Jebi. I ljudi u ovoj epizodi nećemo spavati. Ova mala crtica buhte ide brzinom svjetlosti. Pošto i ona, ljudi. Ne? Dobre. Ljudi, ja ne snimam preko Mobizena, ne znam kako da drugačije snimam, tako ja znam Mobizen, kako se, sam preko njega znam kako se snima. Ja neku igricu snimam preko tableta, na kompjuteru igrica, to je sad igrica na tabletu. Nemoj pogoditi. Crazy. Jej. Dobre buštijun. Prešao. Pijete mi, ljudi. Au. To će malo biti. Ljudi, ovo je malo teži svijeti. Još jedan! Ljudi, to sam izdušio strašno. Znali da sam sve teško. Sam spreman. Kako je? Ja ljud tako neki raznice. Instališem pa snimam. Ne! Kako? Kako si mogu pogledati? Kako? Reci mi kako bude. Pa što? Što je ta strijela? Jebi. Uz prvi pogled. Ljudi, ovo je malo teži. Malo teži. Ali ono je preteško za neke... To je srbijanska ljudi igrica, pa ja instalisu. Tu vidite, pa vidite djela strijela pogodi. Kako? Reci kako? Sick. Wow, dobro. Pogodi. A ne, Šesta je ljudna igra. Igrica se zove Dart 69 i vi je nađete i gledajte. Imate baš puno laverova. Ja sam počeo tako igrati. Nisam znao
listam i vidim igrice koje snimam. That's cool. That's cool. Vidite ljudi pjesme. O, to ide sport. A to ću ja preći prvo. The bomb. Primo. Prolazi ljudi iz druge, možda i druge. Mudne noge. Dušan. Malo sam zemlji. Tako ovo. Nekad me iznervira ovaj igra. Ma ne govorim. Gađu. Ko ti je rekao da tu gađu? Dobro je koliko. A ne u strijelu. Damn. Ljudi, i napišite mi u komentarima, hoću da snimam neke razne igre koje vi hoćete. Vi mi sam napišete kako sve igrica, ja ukucam i deinstališem i instališem. I to je čisto onaj čip da se raspravlja kukne strijela. A nije čipi čipsu. Aj tu pogodi, tako. A ne. Jaj! Ne mogu pričati. Napišite u komentarima kako ste mogu prijeti. Ne može Bog prijeti. Još jedan strijel. I ljudi, to je bilo to